koji su se htjeli baviti humanitarnim radom i širiti znanje o elektronici i komunikaciji. Franjo Kapetanović član je već 65 godina. Rekao bi da je to dobar naš svekan, volska zapreda dolazi na to. A mi se povežemo u taj kult. Gradimo uređaje koje rade bez tvoje detektore, ono dobro slušamo glas Amerike, gradimo radiostanice, hvatamo sve zemlje svijeta, naš radiostanice je radio kod Nasica 9, a nije jedan bio kao pa bravo, znači to je pozivio naš radiokluba koji je jedan jedinstveni, svi radiomatski znači mi su jedinstveni, svi nema dva ista znaka u svijetu. Zlatko je član već 20 godina, počeo je kao dijete i nastavio u školi. Vidio sam jednostavno šasiju od jednog televizora, u dvorištu od jednog rođaka, tako da sam mogla se svim zaradio. Osnovno da dan danas, evo, da znam, jer sam se zbjećio još, iako je ovoga, puno vremena oduzima i novate. Evo, ja si kao djete, ti djeti se osjećam njihovog djelovanja, pa i sa školom smo ih posjećivali. A ono što je važno reći, da oni kontinuirano rade, da imaju i državna natjecanja svake godine, i to za vrijeme obilježavanja dana grada. Našički radio klub redovito održava domaća i međunarodna natjecanja, te sudjeluje na njima. Što već je dva veze, što već je uvaljnici među sugovornika i već je dve bodova. Radio amaterske veze pokazale su se kao sigurno i učinkovito sredstvo komunikacije među ljudima i u kriznim situacijama. Ako sve ostalo zakaže, kažu, radio veze nikad neće. Svaki kućni radio se može prepraviti. U radiostanicu u Vokitoki čak i svaki radioaparat, televizor i odašiljač, ako zgodno taj dio iz njega izvadite drugi dio, mi to pojačamo i idemo po svijetu, razgovaramo. I tako radio valovima spajaju ljude u udaljenim dijelovima svijeta, pa čak i u svemiru. Osječko sveučilište Josipa